na poziv gradonačelnika Obrovca i župana na Longina. Danas sam zajedno sa kolegom Šimom Erlićem, ministrom, došao u posjet ovdje u grad Obrovac kako bismo provjerili kako i na koji način teče obnova na suzbijanju energetskog siromaštva brojnih višestambenih zgrada u gradu Obrovcu. Predvidjeli smo kroz program sanaciju i energetsku obnovu cijelog ovog kompleksa višestambenih zgrada uz Zrmanju, a trenutno obnavljamo 3 zgrade sa ukupno 124 stana, čija je vrijednost obnove energetske oko 2.300.000. Mi ćemo time nastaviti i kad je u pitanju Obrovac, ali i drugi gradovi na području od posebne državne skrbi. Druga tema koja je bila važna, a to je upoznali smo gradonačelnika s mogućnošću izgradnje višestambenih zgrada za potrebe mladih građana ovoga grada, mladih obitelji, koji bi kroz naš program međuresorne suradnje sa našim ministarstvom mogli ići u obnovu, u izgradnju višestambene zgrade koja bi bila prioritetno namijenjena za najam. Time što bi nakon određenog vremena korisnici tih stanova mogli te iste stanove u tim zgradama po vrlo povoljnim uvjetima otkupiti, a samo u stanarinu plaćali bi po vrlo niskoj cijeni stanarine. I treće, ono što je bilo, upoznao nas je gospodin župan i gospodin gradonačelnik sa stanjem obnove nakon poplave koja je bila na proljeće ovdje na području ovoga grada. Upoznali su nas sa svim trenutnim aktivnostima i to je bilo ono što je bila tema. U isto vrijeme gospodin ministar Erlić donio je ugovor i potpisao ga sa gradonačelnikom Obrovca na izgradnji ceste ovdje na području grada u dužini od 3 km, čija je vrijednost ugovora oko 300.000 €. To je bila uglavnom tema današnjeg sastanka. Hvala.